otvorit ću tebi vrata. Esselamu alaikum, mir neka je s vama. Ja sam Sadmir Mustafić, a vi slušate radio program Međlisa Islamske zajednice Livno. Dragi vjernici, pred nama je Ramazan, samo što nije došao, na pragu je. I valja nam ga dočekati kao što dočekujemo naše najdraže goste. Učinimo sljedeće korake, dragi vjernici, kako bi Ramazan dočekali spremni, oslobođeni i motivisani. Najprije ponovimo propise, sura i dove, koje su nam neophodne da bi izvršavali ibadete u mjesecu Ramazanu. Počistimo svoje kuće i javlije da imamo ugodan ambijent. Dovoljno napunimo frižidere i špajzove svoje. Također dovoljno napunimo frižidere i špajzove onima koji nemaju. Otklonimo sve ometajuće faktore koji nam mogu biti problem pri izvršavanju naših ibadeta. Ostavimo samo jedan relevantan medij za informisanje, jer previše dobijamo informacija i posebno previše dobijamo negativnih informacija. Pomirimo se sa zavađenima. Nemojmo dozvoliti da hodimo ulicom, a pritome izbjegavamo svoga komšiju. Neka nam to ne bude teret. Sve što smatramo da nam smeta i troši uzalud energiju, uklonimo to na vrijeme. Također, posjetimo na mezarima naše umrle i sjetimo se šta bi oni dali da mogu samo još jedan Ramazan postiti. Posjetimo, ili bolje zbog pandemije koja nas okružuje, nazovimo, telefonski nazovimo bolesnika i sjetimo se blagodati koju mi imamo. Sjetimo se zdravlja kojeg mi imamo i sjetimo se blagodati da zdravi dočekujemo mjesec Ramazan. Zanijetimo, dragi vjernici, već sada post mjeseca Ramazana, da nas taj nijet prati ukoliko ga ipak ne dočekamo. Uistinu, Ramazan je blagoslovljen mjesec koji nam kuca na vrata. Pa se pripremimo i duhovno i fizički kako bismo iskoristili maksimalno svaki dan, svaki sat i svaki minut ovog dragocjenog mjeseca. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu u kojem govori o mjesecu Ramazanu kaže: svako čovjekovo djelo višestruko se u njemu nagrađuje. Svako dobro djelo nagrađuje se deseterostruko, pa sve do 700 puta. Uzvišeni Allah je rekao: osim posta, on je moj i ja za njega nagrađujem, jer moj rob ostavlja svoje strasti i hranu isključivo radi mene. Postač ima dvije radosti. Prvu kada se iftari, a drugu kada susretne svoga gospodara, kada vidi njegovo lice. Gospodaru naš, ti nam olakšaj, a ne otežaj. Dopusti nam da se čisti radujemo Ramazanskom bajramu nakon mjeseca Ramazana. Kada govor Božji sluša.